jednoj poučnoj priči govori se o putovanju dvojice dobrih prijatelja. Dok su putovali, došli su do tunela ispred kojeg se nalazio natpis na kojem je stajalo da se u tunelu nalazi nešto zbog čega će se, iako to uzmu, ali ako ne uzmu, mnogo kajati. Razmišljali su kako da postupe, pa su odlučili da jedan od njih to uzme, a drugi da ostane. Kada su prošli kroz tunel, zaustavili su se i vidjeli da se u vreći nalazi blago. Obojica su se kajali, ovaj prvi što nije ništa uzeo, a drugi što nije uzeo još više. Ova hikaja na najbolji način oslikava naš život. Zapravo, tunel asocira na naš dunjalučki put, a blago koje se u njemu nalazi predstavlja dobra djela. Stoga, onaj koji ne bude imao dobrih dijela, mnogo će se kajati, a i onaj koji ih bude imao, kajat će se što ih nema još mnogo više. Draga braćo i cijenjene sestre, Ramazan je mjesec svekolikog dobra. U njemu je prilika za svakog od nas da kroz post, namaz, zikr, dovu, sadaku i druga dobročinstva steknemo što više dobrih dijela koja će nam biti vrednija i draža od svijeg blaga koje se nalazi na ovom našem prolaznom putovanju.